Svi ste sigurno već čuli za ozljedu Guardiola, no tu nije bio kraj šokovima za Zlatka Dalića jer jučer se ozlijedio i Borna Sosa. Na puno većim mukama je srpski izbornik Pixi kojem vise Mitrović i Vlahović, dva vrlo ključna igrača. Nakon Dalića većina izbornika objavila je svoje popise igrača koje vode u Katar. Jedno od najvećih iznenađenja priredio je Gareth Southgate ne pozvavši Fikaya Tomorija kojeg mnogi smatraju jednim od najboljih braniča na svijetu. A iznenadio je i brazilski izbornik Tite koji je prekrižio Coutinho. Nastavljamo zagrijavanje za Katar, ostalo je još 8 dana do početka, idemo preletiti najzanimljivije informacije u vezi najvećih favorita, pa razvalite jedan like, pretplatite se na kanal ako već niste, Instagram je @lažna9, link za majice je u opisu, a u ovom videu možete saznati sve detalje, kakve su kvalitete majice, koliko koštaju i kako ih naručiti. Pozdrav lažovi, svi smo se prepali kad smo saznali da se Guardiola ozlijedio jer on nam je jedan od najbitnijih igrača, svi očekujemo od njega da bude standardan u prvih 11 svaku utakmicu, ali vrlo brzo došla je dobra vijest za nas jer Joško Guardioli tijekom utakmice protiv Freiburga u srijedu pretrpio lom nosa, no operacija mu nije potrebna, a njegov nastup na svjetskom prvenstvu nije ugrožen. To je potvrdio i liječnik hrvatske reprezentacije dr. Saša Janković, kaže u komunikaciji smo s liječničkom službom Leipziga te prema dijagnostici nemamo razloga za brigu jer će Joško moći normalno trenirati i igrati od prvog dana okupljanja reprezentacije uz naravno nošenje maske. Jučer smo također pretrnuli kad smo saznali da je Borna Sosa ozlijeđen, to jest nalazi se na popisu ozlijeđenih igrača Stuttgarta i neće nastupiti u prvenstvenoj utakmici protiv Leverkusena, a u pitanju je ozljeda mišića koja je lakše prirode, znači Zlatko Dalić može biti poprilično miran jer lijevi bek hrvatske reprezentacije trebao bi doći spreman na okupljanje zakazano za 13. i 14. studenoga. U Srbiji su očekivanja velika od njihove reprezentacije na predstojećem svjetskom jer u posljednjim utakmicama reprezentacija im je igrala vrlo dobro. Mitrović je u top formi, ali prije nekoliko dana stigla je vrlo zabrinjavajuća vijest za Pixija, napadač Fulema ima dvije manje frakture stopala i vjerojatno neće igrati u posljednjem susretu Fulema prije pauze. Još uvijek se ne zna u kakvom će stanju Mitrović otići u Katar i nije sigurno hoće li se moći oporaviti do prve utakmice i susreta protiv Brazila. No tu nije kraj Pixijevim problemima jer se ozlijedio i Dušan Vlahović, koji je u Juventusu posljednjih nekoliko dana trenirao po posebnom individualiziranom režimu i zasad nije sigurno hoće li biti spreman za utakmicu protiv Brazila na otvaranju grupne faze. Ono što nama posebno zanimljivo definitivno jest da je reprezentacija Kanade jučer igrala jednu prijateljsku utakmicu protiv Bahreina i nije ga uspjela pobijediti, susret je završio 2-2, međutim Kanada nije na teren poslala svoju najjaču momčad, odnosno nastupila je bez nekih igrača koji nastupaju u europskim klubovima. Koliko nam je ovaj podatak u stvari bitan, koliko on nešto znači za predstojeće svjetsko prvenstvo, stvarno je teško reći jer vjerojatno je njihov izbornik malo isprobavao i ostale igrače koji su u drugom planu, a puno više značimo 17.11. znači za 5 dana kada će Japan odigrati prijateljsku sa Kanadom, gdje bi se već u sastavu mogla pojaviti njihova najveća zvijezda Alfonso Davies, igrač Bayerna. Jedna zanimljivost dolazi nam iz katarske nogometne reprezentacije gdje je španjolski stručnjak Felix Sanchez izbornik, a na njegovom konačnom popisu 26 igrača na koje računa na svjetskom, 13-orica dolaze iz jednog kluba iz Al Sada koji je momentalno druga momčad u najjačoj katarskoj nogometnoj ligi. Dalje kaže Klopp je igračima uveo posebna pravila tijekom svjetskog prvenstva. Alisson i Fabinho igraće za Brazil, Alexander Arnold i Henderson igraju za Englesku, Ibrahima Konate je u sastavu Francuske, Van Dijk u Nizozemskoj, a Darwin Nunez će igrati za svoj Urugvaj, no svi oni morat će biti u konstantnoj komunikaciji s Jurgenom Kloppom. Kaže, imamo jasno pravilo kad su utakmice reprezentacije u pitanju, igrači mi se moraju javiti nakon svake utakmice i reći kako se osjećaju i boli li što. Bićemo u Dubaju i ako se netko od igrača ozlijedi i mora napustiti kamp reprezentacije, može odmah doći k nama. Znači, frajer putuje u Dubaj, gledat će svjetsko prvenstvo i usput će paziti na svoje igrače, pa kakav je ovo posao iz snova. Mislim, ok, Dubaj nije u Katru nego u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, ali svejedno pljuneš do tamo i sigurno da Klopp ide kako bi usput i uživo pogledao utakmice.
Kao što rekoh na početku, puno izbornika već objavilo je svoje konačne popise za Katar. Kod Argentine recimo nemamo nekakvih iznenađenja, ali nas definitivno čudi da engleski izbornik Gareth Southgate na svoj popis nije stavio Fikaya Tomorija, jednog od najboljih braniča na svijetu, a istovremeno ne odustaje od Harrya Maguirea koji će biti velika nada svim engleskim protivnicima. Kod Brazila s druge strane možda nije toliko veliko iznenađenje da Felipe Coutinho nije pozvan, jer njihov izbornik Tite stvarno ima brutalan kadar na raspolaganju, ali mene ipak čudi jer on je odigrao 6 utakmica u kvalifikacijama za svjetsko, zabio je 3 gola i ne možemo reći da je bio nebitan član brazilske repke, a opet s druge strane kad pogledamo ova imena na papiru i s obzirom da ove sezone za Aston Villa u 12 odigranih utakmica nije zabio ni jedan gol, nije imao ni jednu asistenciju, možda nas čak to i ne treba čuditi. Kod portugalskog izbornika Fernanda Santoša također smo vidjeli 2 iznenađenja, na njegovom popisu nema Joao Moutinho, legende portugalskog nogometa koji je skupio već 146 nastupa za reprezentaciju i drugi je na toj vječnoj listi za Cristiana Ronaldo, a igrao je i bitnu ulogu u ovim kvalifikacijama jer je u 2 proljetna meča dodatnih kvalifikacija za svjetsko propustio samo 2 minute, a još ovog ljeta je u Ligi nacija protiv Španjolske bio čak i kapetan. Usprkos tome te činjenici da je standardan u Wolverhamptonu ove sezone, Santoš ne vodi na svjetsko prvenstvo igrača koji prije 6 godina namjestio gol za Portugalov naslov prvaka Europe. Renato Sanchez je na tom Euro 2016. briljirao, a sjajno je igrao i na europskom prvenstvu prošle godine, ipak ni on nije na popisu za Katar jer vjerojatno ne igra standardno u Paris Saint-Germainu, a portugalska nogometna javnost ističe da je upravo on tip igrača kakav nedostaje reprezentaciji, veznjak iskoristiv na mnogim pozicijama. Da ne nabrajamo kod Španjolaca tko sve ide na svjetsko prvenstvo, najbolje da pogledamo tko ne ide i koliko je brutalna B momčad Španjolske, znači Kepa na golu, Kukurelja, Nacho, Ramos, Bellerin, Canales, Fabian, Merino, Thiago, Gerard Moreno i Aspas i Celte. Znači ova ekipa bi mogla bez problema, ja mislim, igrati sa Njemačkom, Japanom i Kostarikom, međutim možda me čak najviše i čudi što Thiaga nije poveo, pa i ne znam, Gerard Moreno, ali vidit ćemo šta je španjolski izbornik Luis Enrique smislio, pa ako se sretnemo, ako Bog da, u osmini finala kao na Euru prošle godine, daj Bože da možemo konstatirati da je jako pogriješio. Kod Nizozemaca jedino iznenađenje na popisu je izostanak 33-godišnjeg iskusnog vratara Jaspera Silesena koji je u ljetnom prelaznom roku došao u Nec Nijmegen iz Valencije čime si je pokušao povećati izglede za odlazak u Katar, no Van Gaal je kao trećeg vratara odlučio povesti 39-godišnjeg Remka Pasvera iz Ajaxa koji je tek ove godine debitirao u A reprezentaciji na 2 utakmice u Ligi nacija. Vjerujem da je dosta vas kad je pročitalo da Sadio Mane vjerojatno neće igrati na svjetskom prvenstvu, da je bilo onak, neću reći tužno, ali da vam je bilo žao jer ovaj čovjek po svemu što radi van terena je jednostavno, ne znam kako drugačije da ga nazovem, nego jedan veliki gospodin, šta je sve izgradio tamo gdje se rodio s ovom lovom, šta je zaradio od nogometa i stvarno svaka čast. I zato bar meni je bilo mi je žao onak kad sam čuo, vjerojatno će propustiti svjetsko, međutim, glavna tajnica FIFA Fatma Samoura koja je iz Senegala rekla je za Europe One da će Bayernov napadač sigurno biti na popisu igrača koji će izbornik objaviti u petak. Kaže, Sadio mora biti na tom prvenstvu i činit ćemo sve da se to dogodi. To uključuje i neke alternativne metode pa smo odlučili angažirati i vještice da mu pomognu. Ne znam hoće li to upaliti, ali moramo pokušati sve što nam je na raspolaganju. On je strašno važan igrač za našu reprezentaciju i bit će na popisu. Ovo kad čuješ onak vještice zvuči totalno čudno, ali vjerojatno se radi o nekakvim šamanima, jer sam izraz vještice, onak kad razmisliš malo šta znači, mi sve to gledamo u nekom pogrdnom kontekstu, a vještica u stvari znači žena koja je vješta u nečem. No dobro, nećemo sad o tome. Što bi još moglo biti zanimljivo za sve one koji nemaju volje pratiti portale kao što ih ja pratim, kaže Međunarodni nogometni savez FIFA zabranio je danskoj reprezentaciji da tijekom svojih treninga za vrijeme sudjelovanja na svjetskom prvenstvu u Kataru nosi majice s natpisom Human Rights for All
ili ti ljudska prava za sve, Danska je jedna od zemalja koje su najoštrije kritizirale odluku da se domaćinstvo svjetskog prvenstva dodijeli Kataru zbog nepoštovanja ljudskih prava u toj arapskoj državi. Čak su i sponzori Danskog nogometnog saveza pristali ustupiti svoj prostor na dresovima za trening kako bi se odaslala poruka o stanju u Kataru, ali FIFA odbila zahtjev Danaca za takvom porukom s obrazloženjem kako su zabranjene političke poruke ili u prijevodu Katarci su nam dali puno love, pa eto, ne možemo im baš to raditi. Ej, zaboravio sam Njemce, kaže njemački izbornik Hansi Flick objavio je popis reprezentativaca za predstojeće svjetsko, a na njemu nema ozlijeđenog Marka Rojsa. To mi je baš žao, jer svi znamo kolika je legenda Marko Rojs, mogli bi ga čak po nekim stvarima usporediti sa Francescom Totijem, koji nikada nije želio otići iz Rome, tako je i Marko Rojs nije ponikao u Dortmundu, ali 10 godina već igra za BVB i sigurno da je imao puno boljih ponuda, ali nikada nije želio napustiti klub, tako da eto, stvarno mi ga je žao, a umjesto njega na popis je uletio Yusufa Moukoko, 17-godišnji napadač Borussia Dortmund, koji je za mladu reprezentaciju do sad skupio 5 nastupa i 6 golova, ali za A selekciju još nije debitirao. I to je bilo otprilike to, lažovi, za ovaj video. Mislim da smo prošli ono sve najzanimljivije, najbitnije. Pa ako vam se svidio ovaj video, razvalite jedan like, nastavljamo i dalje iz dana u dan. Zagrijavanje za svjetsko prvenstvo, za tamburanje u Katru. Uživajte mi u ostatku dana i do sutra ako Bog da. Do nekog novog videa i neke nove teme. Lijep pozdrav svima. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbijte diskoteku.